making our Christmas memories. I've been working so much lately. Dobro jutro, dragi moji, kod nas je kaos od sinoć. Leon je bolestan, jučer je imao tresavicu, temperatura 39 sa neš. Pola noći nismo spavali, evo sad je malo bolje, ali dalje ima temperaturu 38. Tako da vidjet ćemo kako će to biti kroz dan. Danas nam je subota, tako da u planu nemamo ništa previše za raditi. Vjerojatno ćemo gledati televizor, tu ćemo si razvući ovaj kauč i odmarat. Radimo juhicu, malo sam pretjerala sa rezancima, ali dobro, bit će to ok. Ja ne znam zašto ja ovo gledam već 4 sezone, znači ovo je Too Hot to Handle. Iz nekog razloga mi to tako paše da odmori mozak. Pišite mi jeste li vi ovisni o ovome. Znači znam da je katastrofa, ali dalje gledam. Pogledajte Gricka u njegovoj novoj kabanici. Ajmo. Sinoć je počela padati, ne prestaje, doslovno ljeva, kako dugo nije, a mislim da možete i čuti. Vrijeme je da ukrasim kuhinju malo, da bude u tom božićnom stilu, ali nemam baš puno ukrasa, tako da neće biti ništa posebno. Prvo što ću raditi je urediti ovaj etažer, samo ga prvo moram spojiti. Od Ivane sam u adventskom dobila ovu zvijezdu i savršeno sjeda u ovu šalicu, tako da sam nekako nju zamislila tu kao glavnu, ovako nekako. Sad vi to pola ne vidite, moram malo podići. E tak. Dalje ćemo i sad možemo nastaviti. Mama mi je pak napravila ovo i sad ću staviti negdje tu da se vidi. Evo kako to sad na kraju izgleda, nisam baš nešto pretjerano zadovoljna, morala sam uzeti ovog djeda Božićnja kada malo popuni prostor iz dnevnog. Većinom sam stavljala kuglice jer nemam baš puno materijala, ali na kraju je ok ispalo, mislim nije savršeno, ali bude dobro. Stavila sam u kuhinju i ove lampice iz Pepka koje su kao zavjese sa nekakvim pahuljicama. Evo da vidite kako izgledaju, stvarno predobro i svijetli toplo, nisam bila sigurna svijetli li toplo ili hladno. Trebam ih sve raspustiti da budu kao i ova, ovak da vise po toj tankoj žici, ali nisam oprala prozore pa ne znam koliko je to pametna ideja. Ovu predivnu staklenu posudu sam dobila od Leonovih i stvarno je divna. I planirala sam u nju staviti kekse, ali ne znam koliko bih keksa morala kupiti da unutra stane. Uglavnom, ako imate ideju što da stavimo unutra, recite. Ne znam uopće kako bih vam ju snimila da vidite koliko je predivna, stvarno je ono, wow. Isn't that amazing in Christmas times? We'll be chilling and having a good time. Ne smijem nikako zaboraviti ove preslatke posudice za pse iz Pepka koje sam dobila od sestre. Skoro sam zaboravila na ovu predivnu fotografiju koju mi je mama kupila. Inače, ona svijetli. Sad ću vam ja to pokazat. Dakle, ovdje ima prekidač koji se stisne i pogledajte, svijetli. Baš izgleda kao da svijetle ove svijeće, baš divno. Probat ću ju staviti tu gdje stoji ovaj sat. Nadam se da će mi to poći za rukom. Pre dobro izgleda, baš sam zadovoljna, a pogledajte, raspustila sam i ove lampice, bit će to baš pravi božićni ugođaj. I završni rezultat, pod sam usisala, moram ga još samo oprat, pa ajde zanemarite to sad u ovom trenutku. U ove posude još ne znam šta ću staviti, pa sam ih ovak tu ostavila da razmislim kroz ovih par dana i stavim nešto u njih. Prigušila sam samo malo svjetlo da vidite sad ove lampice. I na ovom stolu nema ništa posebno, ostavila sam adventski vijenac
I imam tu još mandarine koje se ne uklapaju baš, ali nema veze. Idemo sad otvoriti kućice broj 10. Ja ne mogu vjerovati da je već 10. dan, još samo 2 tjedna do Božića. Vrijeme leti, ali u isto vrijeme to znači da trebam snimiti još 14 videa. Biće izazovno, ali uspjet ćemo. Ajde da vidimo što je u NYX prozorčiću. Znate da su ovo moja omiljena sjajila. Dakle, NYX Butter Gloss, a nijansa je Creme Brulee. Mislim da je ovo jedna od njihovih najpoznatijih nijansi, ali ne znam zašto je čep drugačiji od samog pakiranja. A što nam je Clay Z pripremila za ovu vrećicu? Prvo ćemo vidjeti pjesmicu. Kada ponoć bjesne sa visina za nas diže. Napokon pjesma koju odmah znam, ovo je od Dalmatina Božić Bijeli. Meni predivna, predivna pjesma, znam ju na pamet. To bi moglo biti za Božić Bijeli. Opa, je li ovo narukvica? Predivna narukvica sa istom pahuljicom kao što smo dobili na onom prstenu. Sad ima matching set i ovo je baš lijepo. Za par dana ćete gledati otvaranje adventskog kalendara, odnosno moja sestra bude otvarala moj kalendar, pa joj moram to sve zapakirati. Uzela sam ovaj ogroman papir od 10 metara za nekih 15 kuna otprilike u Lidlu i stvarno je jako lijep. Reciklirat ću ove brojeve od nje, sve sam ih sačuvala kad sam bacala papire, tako da eto, nešto se može iskoristiti. Sjetila sam se da imamo nekakve štrudle zamrznute u frižderu. Dakle, ovo ja mislim iz Konzuma M-Minute, ali tako isto ima i Ledo. Leon je kupio sad ovo, ne znam koliko košta, od šumskog voća i vanilije, tako da ću sad to staviti u pečnicu. Leon je cijeli dan u istoj poziciji, ali malo mu je bolje na svu sreću. I htjela sam reći da čak ovaj kamin sa upaljenim televizorom nije toliko intenzivnog zvuka, ne čuje se onaj zvuk uzbune. Tako da, eto, dobro je ispalo na kraju.